Poreč se našao među top 10 gradova u Hrvatskoj po broju zaposlenih na 1000 stanovnika. Rezultati su to analize koju je nedavno objavio specijalizirani portal gradonačelnik.hr. U ovoj analizi Poreč se našao na 8. mjestu kao jedini grad iz Istre, a na portalu navode kako se podaci o najvećem broju na 1000 stanovnika odnose na kraj ožujka prošle godine, za koji je Državni zavod za statistiku nedavno objavio konačne podatke. Poreč je u vodećih 10 gradova sa 423 zaposlena na 1000 stanovnika. Radi poticanja razvoja poduzetništva na svom području, grad Poreč daje razne potpore novoosnovanim tvrtkama i obrtima, potpore za financiranje pripreme i kandidiranje EU projekata za novo zapošljavanje i samozapošljavanje, za sufinanciranje ulaganja u standarde kvalitete, te provodi i brojne druge poticajne mjere. Inače, poduzetništvo se podržava kroz poduzetnički inkubator, čiji stanari stanarinu plaćaju 1 kunu godišnje, te imaju i druge pogodnosti. Trenutno je aktualna i povoljna kreditna linija pomoći porečkim poduzetnicima, koja će biti otvorena do iskorištenja predviđenog kreditnog potencijala. Broj zaposlenih kod poduzetnika u gradu Poreču čini oko 20% ukupno zaposlenih kod poduzetnika u Istarskoj županiji. Porečki gradonačelnik Loris Peršurić pojašnjava da je jedan od razloga zašto se poduzetnici odlučuju poslovati u Poreču i taj što se tamo nalaze zone gospodarske namjene, od kojih su većina uređene, a onima koji se odluče za poslovanje u njima omogućene su olakšice. Proizvodnja i širenje u porečkim poslovnim zonama ne staje, a otvaraju se i nova radna mjesta. Stabilna gospodarska situacija utječe i na pozitivna demografska kretanja, te je danas Poreč grad s najmlađim stanovništvom u Istri. Imamo stalan porast broja djece u školama i vrtićima, te visok socijalni i komunalni standard koji stalno nadograđujemo, zaključio je porečki gradonačelnik Loris Peršurić.